Poštovani gledatelji, dobrodošli nazad na predstavljanje šibenske baštine na tvrđavi Barone koje se odvija u sklopu projekta Emo Undergrounds. Vrijeme je za naš treći razgovor ili čakulu, kako smo nazvali, siguran sam da će vas zanimati. Tema nam je jako zanimljiva, tema nam je s diplomom u rukama jesmo li na mukama. S nama su šibenski studenti i diplomanti koje ću sad predstaviti. Pa evo, krenit ću od Ivane Celić. Ivana je diplomirala krajobraznu arhitekturu u Zagrebu sa zanimljivom temom povijesne analize srednjovjekovne solane kod Šibenika u svrhu prijedloga revitalizacije. Trenutno živi u Zagrebu. To nam je, zašto naglašavam da trenutno živi u Zagrebu? Zato što osim Ivane tu imamo Tonija Lučeva koji je diplomirao geografiju na zagrebačkom PMF-u na temu GIS analize promjena u prostornom rasporedu stanovništva Šibensko-kninske županije od 1948. do 2011. Trenutno živi u Šibeniku. I naš treći sugovornik je Ante Lepur, on je student povijesti na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Nedavno sudjelovao u pripremi izložbe o glazbi, glazbenoj djelatnosti FFZG-a, a u slobodno vrijeme igra kvizove, pobijedio je na potjer i to ako vam je poznato lice, onda znate zašto. Ali ja ću se sad vratiti na Ivanu, naravno. Ivana, pozdrav za početak, dobro nam došla. Tema solana kod Šibenika, odnosno pretpostavljam da su ove kod Zablaća, je jako zanimljiva. Slušao sam jedno predavanje o tome, iznenadio sam se što sam sve čuo, ali me zanima evo zašto si ti odlučila baš da ti to bude tema diplomskoga. Pa za početak me zapravo jako zainteresirao prostor Zablačkog poluotoka zbog toga što malo ljudi u principu zna povijest tog područja i čemu su služila ta slana jezera. Onda sam se prvo malo počela baviti istraživanjem što su bila, zašto i tako dalje, da bi otkrila zapravo jednu jako bogatu priču povijesno-kulturne baštine. I još uz to, znači, taj prostor je jako degradiran, zapušten, napušten, tamo se nalaze i nekakva divlja odlagališta otpada i tako dalje i zbog toga to predstavlja nama kao nekakvim krajobraznim arhitektima i planerima poseban izazov kako zapravo upravljati i planirati razvoj tih područja koja su nekakva kulturna baština, a zapravo su napuštena, degradirana i u jako lošem stanju. Zašto sam postavio to pitanje prije ovo koje ću sad postaviti? Ljudi, kad pričamo, primijetio sam da često ne znaju što rade krajobrazni arhitekti. Pa nam možeš reći što rade krajobrazni arhitekti i zašto si odlučila to studirati? Nažalost ne znaju, tako bi rekao. Pa evo, krajobrazni arhitekti većinom nas miješaju sa hortikulturom, međutim nismo to, puno više smo od toga. Znači, ajmo reći da krajobrazna arhitektura ima nekakva dva aspekta. Znači, možeš se baviti projektiranjem, to podrazumijeva nekakva projektiranja otvorenih prostora, bilo da su trgovi, dječja igrališta, parkovi, vrtovi i slično. I aspekt planiranja u koje ulazi i prostorno planiranje, kao i zaštita okoliša, znači studije utjecaja na okoliš, konzervatorske studije i slično. A zašto si ti upisala krajobraznu arhitekturu? Koji su bili tvoji interesi? Pa mene je arhitektura i prostor sam kao takav uvijek zapravo posebno intrigirao. Na početku sam prvo upisala arhitekturu, onda sam se pribacila na krajobraznu arhitekturu i to me zapravo jako iznenadilo jer sam tu malo prepoznala i taj drugi planerski aspekt koji je više možda umrežen sa nekakvim zaštitnim aspektom što me puno više zapravo interesira. Živiš u Zagrebu? Da. Pitanje je zašto? Pa živim u Zagrebu zato što nažalost, pogotovo na području Dalmacije, ima malo i krajobraznih arhitekata, ali i nekakvih radnih mjesta na kojima mi možemo raditi. Većina krajobraznih arhitekata su bazirani u Zagrebu i po Istri, tako da većina zapravo mojih kolega ili ajmo reći da je pola nas zapravo samo našlo posao u struci, neki su van Hrvatske, a neki su tako po Istri i Zagrebu, ali mislim sad se nadam da će taj trend malo se promijeniti pa da će zaživjeti
krajobrazna arhitektura u Dalmaciji. O životu u Šibeniku ili u Zagrebu i ostalom ćemo malo kasnije. Vratit ćemo se sad na tvoju temu diplomskoga. Malo ćeš nam reći, zapravo već si nam objasnila, ali malo konkretnije motive. Što si otkrila? Meni je recimo zanimljivo, sjećam se jednog predavanja da su zapravo te solane kod Zabraća financirale izgradnju, pretjeraću, pola Šibenika, je li tako? Da, zapravo su srednjovjekovne šibenske solane, one su bile temelj bogatstva Šibenika. Mislim, sol je oduvijek nekakav bitan faktor svima i uvijek su, u prošlosti su sve, znači, države, gradovi koje su imale način da dobiju sol su bile bogate upravo zbog soli. Mislim, nama se početkom 13. stoljeća prvi put spominju, one su kroz povijest doživjele i uspon i vrhunac, pa smo u nekom trenu bili rangirali paškim solanama, no nažalost se to ugasilo. Ali mislim, Zablački poluotok osim toga je imao i bio je poljoprivredni kraj, bilo je tu i puno vinogradarstva, maslinarstva i sličnih stvari i Dobro, ićemo dalje. Dakle, ljudi su se bavili s tim zapravo, osim što se koristila za trampu, osim što se mijenjala, osim što su ljudi zarađivali od nje, naravno i u gastronomiji povezano je s tim, zato da imamo i cijeli ovaj dio, znamo da se drugačije hrana i konzervirala. Što si pronašla u istraživanju, a da onako Šibenčani nemaju pojma, da im je to ode doslovno, ako ćemo reći, pola sata pješke ili 5 minuta s autom, a da bi trebali znati? Pa za početak sam otkrila da vrlo malo ljudi uopće zna da su tamo bile solane, a onda zapravo ima jako malo podataka o samim solanama, zbog izgubljenih arhivskih dokumenata, zbog toga što je dobar dio vjerojatno u Veneciji, tako da u principu to je jako neistražen kraj. Ja sam se osim diplomskim sad radim na članku povezano s tim, tako da malo istražujemo potencijalne lokalitete tih slanih jezera u Zablaću i općenito to bi mogao biti super nekakav kraj za razvoj i rekreacijskih područja i možda ljekovitog turizma i svačega, ali prvotno se treba naći istražiti i povijest i istražiti nekakvi potencijali prostora tog kako bi se znalo upravljati u konačnici s tim. Koji su ti izvori? Kažeš da nema puno podataka ili da su izgubljeni ili da nema. Kako si došla do podataka koji su u diplomskom radu? Osnova mi je nekako bio Kolanović, imamo tu još i Peričić i Perić, a ostale nekakve nacrte i to sam kopala po arhivima, može se puno iščitati iz nekakvih povijesnih karata i veduta, jer su čak i u većim mjerilima i manjim mjerilima ucrtavane solane kod Šibenika, što zapravo govori koliko su one bile bitne za kraj, jer na nekim velikim vedutama se crta samo nešto što je bitno, tako da ako je to nekakav akcent u prostoru, onda to znači da je to nešto jako značajno bilo. Kasnije ćemo još malo detaljnije razgovarati, ali zanima me što se danas može napraviti s tim dijelom u Zablaću gdje su bile solane, postoji li nekakav potencijal za to ponovo revitalizirati, ne nužno gospodarski, makar turistički? Pa da, to mi je isto bio dio diplomskog rada i upravo tome je problematika i nekakav izazov struke. Znači, kao što sam već rekla, to se treba jako dobro istražiti da bi se prepoznali potencijali, onda s tim treba uskladiti nekakve razvoj i zaštitu tog prostora, jer općenito zaštita kao zaštita može dosta ograničavati razvoj i može zapravo razvoj i stopirati. Tako da u principu treba naći nekakav balans između toga kako nešto ne uništiti, nego pokazati vrednote, pokazati potencijal, ugraditi u razvoj prostora, tako da zapravo dobijemo nekakvu krasnu priču. Ja sam, na primjer,
uvidjela da bi tu moglo se spojiti i sa šetnicom u kanalu, pa nekakve takve priče, pa malo ljekovit turizam, pa možda i jedan dio gospodarski, obnoviti solane, jer kako recimo u Stonu imaju i nekakve radionice za djecu i tako dalje, tako da ima jako puno prostora za iskorištavanje i nekakav razvoj i projektiranje tog prostora, samo treba uskladiti s razvojem koji, nažalost, mislim da sad ne ide u tom smjeru, jer upravo zato što je nedovoljno istražen i nedovoljno afirmiran prostor i treba se prvo stvoriti podloga da bi se zapravo prostornim planerima dao input koliko je taj prostor važan. Prije što odemo na Tonijev diplomski, imam još jedno pitanje, a to je, evo, upravo si to spomenula, zapravo tamo u blizini se nalazi drugi Šibenskov UNESCO spomenik, tvrđava Svetog Nikole. Oni su tu riješili buffer zonu koja je zapravo cijeli kanal gdje će biti izmješteni cijeli sadržaj, ugostiteljski, turistički, suvenirnice. Ali zapravo jezera su tamo, to se onda može možda nadovezati jedno na drugo, iako ne znam koliko se UNESCO može nadovezati na neki drugi projekt. Pa da, sigurno, mislim, pogotovo zato sam i rekla da Zablački poluotok ima izuzev solana, puno nekakvih povijesnih i kulturnih vrijednosti i to bi zapravo sve skupa moglo se povezati u neku super priču koja naravno bi bila i održiva sama za sebe, ali kao nekakav grupni koncept da može funkcionirati. Za sad ću zahvaliti. Toni, dakle, kao što smo prije rekli, ja ću još jednom ponoviti, Toni Lučev je diplomirao geografiju na zagrebačkom PMF-u na temu GIS analize promjena u prostornom rasporedu stanovništva Šibensko-kninske županije od 1948. do 2011. godine. I kako ovdje piše, trenutno živi u Šibeniku. Tebi ćemo početi onako s redom kako bi trebali. Geografija, zašto? Dobar dan, pozdrav svima, evo, da se predstavim, dakle, Toni Lučev, diplomirao sam geografiju. I zašto geografija? Pa zapravo to nema neki, u biti ja sam kroz svoj život se uglavnom bavio sportom, to je bila moja prva ljubav, međutim, tokom života, tokom osnovne i srednje škole imao sam fantastične profesore koji su zapravo prenijeli ljubav prema geografiji na mene. I htio bih ih pozdraviti, dakle, Milka Počuća i Emil Matuša, dakle, to su moji profesori i zapravo oni su glavni uzrok zašto ja istražujem geografiju, procese koje se odnose na stanovništvo i promjene u prostoru. To nam je, dakle, tema diplomskog rada. Možeš nam malo objasniti koji su tvoji motivi bili za baš ovu temu, kako je teklo istraživanje, što si otkrio? Dakle, motivi za moju temu, ja se bavim geografijom, dio geografije je demogeografija i to je dio geografije koji je meni zapravo najdraži. Ja sam se htio baviti tom temom, pogotovo na ovom području, jer naravno živim u Šibeniku i htio sam istražiti zapravo kakve promjene su nastale upravo u tom razdoblju od 1948. do 2011. godine i naišao sam zapravo na neke činjenice koje nisu me iznenadile, ali su me recimo razočarale. Došlo do velikih promjena, područje županije izgubilo jako velik broj stanovnika, pogotovo zaleđe, pogotovo otoci i zapravo koncentracija stanovništva u ovom obalnom dijelu. Htio sam zapravo istražiti kako su tekli ti procesi i naišao sam na te zanimljive podatke, naravno. Koji su bili razlozi? Dakle, pretpostavljam da kreće od toga da se stanovništvo iz nekakve unutrašnjosti županije selilo prema urbanim sredinama, prema gradovima. Dakle, osnovni razlozi su bili kroz povijest, dakle, nakon Drugog svjetskog rata pojavio se proces industrijalizacije koji je zapravo temeljen na tomu da na jednom, recimo u Šibeniku, Kninu, velikim gradovima koncentriramo određenu industriju. Problem kod naselja u Šibensko-kninskoj županiji što su zapravo ima jako puno manjih naselja ispod 1000 stanovnika i ona ne mogu podnijeti tu veliku industriju, onda stanovništvo gravitira prema tim većim područjima. U početku je to išlo i prema Kninu i prema Drnišu, ali osobito prema Šibeniku i prema obalnom dijelu i onda, dakle, nakon 80-ih dolazi još do pojačanog razvoja turizma, što svi znamo, i upravo u tom razdoblju zapravo dolazi i to, dakle, stanovništvo zaleđa, pogotovo koje je već bilo u većim gradovima zaleđa, zapravo
sad odlazi još dalje prema obalnom dijelu. Dakle, došlo je do pomicanja stanovništva prema obalnom dijelu usred tih različitih procesa kao što su pojave turizma, industrializacije, litorarizacije i tako dalje. Sad mi je to palo na pamet, relativno nedavno sam nešto fotografirao, bio sam u unutrašnjosti županije, od Šibenika do Ervenika, Stankovci, Benkovac i okolna sela, iznenadilo me koliko sam vidio. Najlakše je prepoznati zapravo zgradu škole koje većinom izgledaju derutno, uvijek izgledaju isto, ali nekako čak i rastuži taj dio, vidiš bogatstvo. Ja ne znam zašto je ljude u prošlosti zapravo toliko potaklo kad su, po mom mišljenju, gotovo sve što nije trebalo imali u unutrašnjosti županije. Koji su bili motivi ljudi onako baš za preseliti urbane sredine? Motivi ljudi su upravo u tome što zapravo to nekako planiranje na razini države, županije bilo prema tome da se razvija industrializacija. Ljudi jednostavno nisu mogli živjeti u tim svojim malim područjima. Jednostavno je takav bio planirani razvoj. I mislim da je tu glavni problem što se nismo orijentirali na tome da ljudi jednostavno opstanu u tim svojim manjim sredinama, nego smo išli putem te industrializacije i jakog razvoja turizma, a da smo zanemarili te aspekte života u zaleđu. I naravno zanemarujemo otoke, to je zapravo slični procesi kao zaleđu, ali su počeli još puno ranije. Osim toga, htio sam te još pitati zapravo koje zaključke, koje pouke, odnosno šta možemo naučiti iz toga mi danas? Dakle, neko evo recimo ja da čitam tvoj diplomski rad, kojeg nisam pročitao naravno, pretpostavljam da su ti ljudi komentirali, kako ljudi najčešće komentiraju kad vide taj dio. Pa da, u biti, mislim, sve ovo što sam sad iznio, to su bili nekakvi uzroci, posljedice, ali što možemo naučiti? Možemo naučiti da trebamo poduzeti nekakve demografske mjere koje bi potakle ljude da ostanu. Moramo raditi na tome da poslovno okruženje bude dobro, da ljudi zapravo mogu raditi, da imaju sigurnost posla, da majke imaju sigurnost, na primjer, kada rode dijete, da imaju sigurnost da neće ostati bez posla i zapravo to su nekakve glavne mjere. Kod tih demografskih mjera trebamo paziti, trebamo poticati na to da oni koji žele imati što više djece, da zapravo imaju što manje poreze i da zapravo mogu odgajati tu djecu, da imaju sigurnost upravo u tom aspektu. Znači, tim putem treba ići, međutim, to je jako, jako teško i te procese izrazito teško promijeniti, pogotovo sada kada već imamo izrazito opustile krajeve i zapravo vrlo teško je tu nešto poduzeti. Diplomskom ćemo se vratiti. Ono što mi je zanimljivo je što vidim ovdje, to nam je druga tema. Dakle, MDF 91. godine, dakle sutra dan, pretpostavljam sutra u Rijeci na kongresu, pardon, to je ispričao krivo čitan. Šta sam ti ja reći? Prošli tjedan, ovdje sam bio na presici kod gradonačelnika gdje nam je bila državna tajnica za demografiju iz ministarstva gdje su predstavljeni razni projekti za mlade u Šibeniku. Jesi možda vidio taj dio? Nažalost nisam, ali drago mi je da postoje nekakvi projekti i nadam se da će to uslijediti nekakvim pozitivnim pomacima. Ali nažalost kod nas to s politikom obično završi na govoru, ali djela teško dolazi do nekakvih djela. Taj dio hejtanja političara ćemo ostaviti malo za kraj, ima ni to spremno. Sad ću se prebaciti do Ante, gdje sam pročitao pitanje prije nego što sam treba. Dakle, opet ću ponoviti, s nama Ante Lepur, student povijesti na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Sudjelovao u pripremi izložbe o glazbi, glazbenoj djelatnosti FFZG-a, u slobodno vrijeme igra kvizove, pobjedio na potjeri. Koja si godina, to mi tu ne piše. Na 5. godini fakulteta. Na 5. godini. Onda ću doći s ovim dijelom do ovog dijela MDF-a. Prije toga, zašto povijest? Zašto si odlučio za studiranje povijesti? Pa živimo u povijesnom gradu, ja konkretno živim u Starogradskoj jezgri, kad si okružen sa poviješću, sve je povijesno oko tebe, jednostavno te to vodi do toga. I s druge strane imali smo doma dosta povijesne literature i to iznenađujuće kvalitetne povijesne literature. Ja to gutam kao školarac i dođe do toga. Ja. Tebe još ne mogu pitati di živiš nakon fakulteta, zašto si ili ostao u Zagrebu ili zašto se vratio, ali imaš li možda već plan? Pretpostavljam po ovom što si rekao da bi se mogao vratiti u Šibenik. Pa mogao bi, ali prvo je plan diplomirat, pa ćemo onda do toga polako. Sad, povjesničari, kao što je rekao, on je geografiju završio, ali se bavi demografijom, povjesničari se bave raznim temama, koja su tvoja područja interesa?
Pa meni osobno ekonomska historija dosta zanimljiva. Još jedan put živimo u povijesnom gradu, u industrijski razvijenom nekad gradu. To je dosta plodonosno tlo za istraživanje. Znači, to što je Toni govorio, već prati taj razvoj kroz povijest i industrije i urbanog svijeta i društva, a s druge strane kulturna povijest tipa sad ova situacija s Međunarodnim dječjim festivalom koji istražujemo i recimo povijest glazbe u Šibeniku, o tome ne treba puno govoriti, samo se spustimo tu u Varoš ispod i sve imamo na dlanu. Čitavu povijest 60-ih i 70-ih hrvatske diskografije praktički imamo u jednoj ulici. U jednoj ulici, tako je, to je naša poznata ulica. Sad ovaj dio koji sam prije pitao, dakle MDF, sutra, o čemu će biti riječi, dakle 91. ratna godina. Tako je, znači tema 6. kongresa hrvatskih povjesničara i kultura održava se u Rijeci koja je bila prošle godine, mislim, Europski grad kulture. Na tome je potaklo dosta, ako smo pratili sad situaciju recimo u Petrinji i Zagrebu, djeca koja su dosta istraumatizirana sa nekim naglim političkim ili ovim nesretnim slučajevima, način na koji kultura može pomoći djeci da ostanu recimo mirna, da prođu što jednostavnije kroz to teško razdoblje. I zanimljivo je to pratiti kako posebice te godine, a kasnijih godina još i više, djeca izbjeglice iz okolnih sela i recimo djeca u gradu koja imaju tu neku utjehu u tom prostoru, osjećaju se kao djeca, imaju predstave, smiju se, druže se, dok se oko njih sve radikalno mijenja. Kako to djetinjstvo na društvenoj prekretnici može ostati sretno i dalje. Što zapravo možemo vidjeti i na iskustvima djece danas odraslih ljudi koji su živjeli u to vrijeme i koji su bili na tim festivalima, koliko je to njima zapravo pomoglo da toliko ne pate od svih tih događanja oko sebe. Zapravo ovaj sekund mi je palo na pamet kako si povezao Petrinju i MDF. Ja sam rekao da je to ogromna greška marketinška MDF-a što ove godine nije iskomunicirala, da su ove godine na MDF-u Kičmatransu bila djeca iz Petrinje koji su ovdje bili smješteni u domu. Ja znam zato što je moj brat isto tako u Kičmatransu i njima je to jednostavno prvi put su bili na festivalu, neki od njih su prvi put bili na moru, tako da evo, to nam je poveznica. Ja ću se baciti na ova pitanja za sve što sam stavio, prošli smo ove teme. Prvo pitanje je za naše diplomante. Pitanje je zapravo i sam naslov našeg razgovora s diplomom u rukama. Jesmo li na mukama? Ko je od vas u mukama, tko nije? Ajde, možeš Tori prvi. Dobro, evo ovako, u mukama. Pa, postoje određene muke. Dakle, sad ja još nisam krenuo aktivno traženje posla, evo sad radim na popisu stanovništva, to je samo privremeno, ali prave muke će tek uslijediti sada. Demograf na popisu stanovništva, može li bolje? Pa, teško. Teško. Pa ja konkretno nisam na mukama jer sam trenutno zaposlena, ali dok sam bila u procesu traženja posla svakako da, jer kako sam već prije spomenula nema puno firmi niti prostora za sad gdje bi se naša struka prepoznala, međutim to se malo pomiče u nekakvom boljem svjetlu, za razliku od recimo izvan Hrvatske, to je jako priznata struka, ali ne znam, pola mojih kolega recimo ili ne radi u struci ili su izvan Hrvatske, ali ajmo se nadati da će to sve, malo ćemo se promovirati pa da će biti bolje. Da će biti bolje. Ja često čujem pitanje, dakle ja sam primjer koji se u Šibenik vratio 2015. godine, tu radim i često čujem jedno prilično glupo pitanje, a to pitanje je zašto si se vratio u Šibenik. To pitanje mogu samo njemu postaviti. Za sad. Pa za sad ovako, smatram da je Šibenik zapravo vrlo ugodan grad za život. Smatram da u Šibeniku postoje prilike, međutim, iako ih nema dovoljno, smatram da jednostavno treba pokušati naći način da se zaposliš ovdje, da stvoriš nešto. I sad pitanje, može li se to uspjeti? Ja mislim da može. I smatram da je Šibenik zapravo kao grad, on je malen, ti zapravo sve ti je na dohvat ruke i smatram da je to zapravo vrlo velika prednost i pogotovo mogu reći da ovdje zapravo u Šibeniku je vrlo ugodno za recimo stvarati obitelj u nekom narednom periodu. Mislim da je to poželjno ovako malom lijepom gradu i mislim da se to može. Ja to kažem onako često dosta emocionalno, da ne ide ni Šibenika dok Šibenik ne da meni sve što ima zadati, dok ja ne dam Šibeniku sve što mu imam zadati.
Iduće pitanje mi je, evo možemo početi od Ante, kako nismo do sad nije sudjelovao u ovom dijelu, a to je, inspiracija za ovo pitanje mi je bila, nedavno sam gledao jedan film i zapravo su postavili zanimljivo pitanje kako bi nekom ko nema pojma, a da malo karikiramo taj slučaj, nekom ko dolazi iz svemira i skrca se ovdje u Šibenik, kako bi mu opisao ukratko život u Šibeniku. Ja sam dosta razmišljao o tome. Ima, večeras će biti, ja mislim, pretpostavljam, Varoški Amarkord u Arsenu i ima u tom dokumentarcu jedna scena gdje Mišo Kovač kaže: ako živiš u Šibeniku, ako pjevaš, reci da ne pjevaš, ako igraš tenis, reci da igraš stolni tenis, ako igraš nogomet, reci da igraš rukomet. Mislim da je to dosta poučno, a s druge strane, mislim, kad bi nekoga tako bacili, bilo bi samo, ok, stavit ćemo te tu, nećemo ti ništa spojlat, ti lipo sam procijeni i vidit ćeš, na kraju ćeš se vratiti i rećeš samo to je to. Stani i gledaj. Samo stani i gledaj, to je to. Dalje. Pa slažem se s Anton, mogu još samo na to nadovezati se da bi dodala i da je jedan od ljepših gradova, da svakako nudi puno kvaliteta, da ima puno prostora za istraživanje, puno isto tako prostora za napredak i da je možda nekad bio grad duhova, ali da se pomalo to budi. Toni? Samo još nešto htio nadodati, mislim da ima više skala nego u Dubrovniku. Da. I što ljudi ne znaju, veću staru gradsku jezgru Dubrovnika, ako se ne varam. To je najveća stara gradska jezgra u Hrvatskoj. Idući set pitanja, baš sam se onako priprema punih sat vremena uz Netflix pišući ova pitanja. Prednosti, nedostaci, odnosno ovo su nam više bili ovako neki apstraktni zapravo odgovori, ali sad bi čuo od vas nekakve konkretne, jednu prednost i jedan nedostatak života u Šibeniku. Što se tiče prednosti, vraćamo se na onu time is money. U Zagrebu, gdje god da ideš, 40 minuta minimalno. To je baš ono, gubljenje vremena u toj tranzitu i putovanju. Ovdje sve u 15 minuta realno možeš obaviti. A s druge strane, veliki grad nudi određenu dozu anonimnosti. Ovdje svakoga zna, to je nekad dobro, ali nekad zna biti malo i naporno. Tako da mislim da je ta anonimnost u velikom gradu, u velikoj masi sasvim korektna. Super odgovor. Dalje. Potpuno isto tako potpisujem Antu. Eventualno još mogu dodati da život u velikom gradu, osim što se izgubi puno vremena, to povlači sa sobom, nažalost, i dosta nezdrav oblik života, kako s hranom, kako sa zrakom, kako sa rekreacijom ili bilo čim drugim. To Šibenik jednostavno je kvalitetniji, zdraviji nekakav život bi mogao ponuditi. Kako se kaže, hvala na odgovoru. Toni? Ja bih isto tako rekao, dakle, Šibenik je grad u kojem jednostavno imate manje stresa nego u većim gradovima. To je ta glavna prednost. Što se mene tiče, jednostavno je manje stresan, manje i to je puno bolje. A što se tiče nedostataka, ja i Ante živimo u staroj gradskoj jezgri, pa baš konkretni nedostaci, možemo govoriti o parkingu, o javnom prijevozu i tako dalje. Nikad nema parkinga. Normalno. Nikad. Ne, to je problem grada kao što je Šibenik. Na ovo pitanje mislim da će s tobom biti zanimljivo. Dakle, da imate osiguran posao u Šibeniku, Zagrebu ili nekom trećem gradu, da su potpuno isti uvjeti, potpuno sve isto, što bi izabrali? Šibenik, Zagreb ili nešto treće? Ja moram na početku odmah priznati da ja nisam siguran što bi izabrao toga. Pa s obzirom da me gledaš, očekujem da sam ja na odgovoru. Pa da, ja bi vjerojatno odabrala Šibenik, ali s druge strane bi možda radije radila projekte za Šibenik, ako bi to nudio neki drugi grad, nego konkretno bila u Šibeniku, jer bi rađe sa svojim znanjem i bilo čim tila doprinijeti razvoju grada, pa sad, gdje god se to nudilo. Dobro, slušam. Da, to je to, ne pitaj što Šibenik može napraviti za tebe, nego što ti možeš napraviti za Šibenik. Pa ima toga zapravo, ovdje je dosta ugodno i za život, tako da vjerojatno bi ovdje, ali ovisi o dosta stvari. Ako se može pomoći sa strane više nego ovdje, možda čak i sa strane. Toni?
Upravo tako, ja mislim da jednostavno kad uspoređujem Šibenik, da imam istu plaću i kako je bilo pitanje. Kompletno svi isti uvjeti jednako. Isti uvjeti, tu uopće za mene nema dvojbe, ja bi definitivno ostao u Šibeniku, jer smatram da grad koji je meni puno dao da se jednostavno treba odužiti i meni ovdje lijepo i to je to. Onda ću ostat ću odmah na tebi kad je ovaj mikrofon već upaljen. O ovom pitanju ja često razmišljam, da sutra postaneš gradonačelnik Šibenika, koji bi ti prvi potez bio? Da možeš bilo šta, stavimo politiku i mogućnosti na stranu. Jako zanimljivo pitanje, naravno domena gradonačelnika što on može, to je sad velika problematika koju ja sve ne razumijem, ali da se mene pita, ja bi prvo, kao što sam već rekao, ja te živimo u staroj gradskoj jezgri, ja bi puno napravio po pitanju parkima, do duše ne znam još kako točno, ali bi se potrudio oko toga. Javni gradski prijevoz, ja sam bio recimo uspoređujući Zadar-Zagreb, Zadar je možda ajmo reći sličan, tamo puno bolje funkcionira javni gradski prijevoz, nije mi jasno zašto. Postoji li uopće u Šibeniku javni gradski prijevoz? Pa, teoretski. Teoretski, dakle, i to mi ne mogu to razumjeti kako mi ne možemo imati nekakav sustav koji bi zapravo funkcionirao. Da ne budem samo hejter, reću da je upravo aktualan ovaj projekt da Šibenik nabavlja 9 niskopodnih autobusa, kompletno novi table, ali vidjet ćemo kako će to izgledat. Treba biti fair i reći da se to zapravo trenutno radi. Da, radi se svakako, mislim da ima pomaka u tom smjeru i nadam se da će to uspjeti sve kako planiraju. Potencijalna gradonačelnica? Pa evo, za početak moram priznati da ne pratim baš aktualno tu scenu, ali ja bi možda pristupila s aspekta struke, da opet to malo uguran, razvoju prostora na malo drugačiji način. U smislu da se štuje autohtonost i nekakva originalnost grada, iskorištavaju potencijali, da se ne ide možda toliko za nekakvim aktualnim trendovima, što je na primjer nekakav oblik turizma, pa da se gura to šta nešto možda ide na uštrb prostora, jer zapravo to nešto dugotrajno nije održivo. Grad ko grada i država ko država ne može se bazirati i temeljiti samo na turizmu, tako da treba o tom dobro razmisliti, treba osigurati naravno kad se počne planirati i razvijati grad na malo drugačiji način, tu će se onda ostvaruju se i otvaraju se nove mogućnosti za nova radna mjesta i za druge struke i takve stvari, tako da u principu mislim da trebamo štititi ono što imamo, ali istovremeno razvijati to što imamo, a ne ići kontra toga i slijepo vjerovati nekakvim trendovima i ići i voditi se time da privlačimo turiste, jer u principu grad se treba bazirati, treba se planirati tako da bude po mjeri stanovnika grada, jer u konačnici oni tu žive, pa da onda sekundarno bude privlačan za turiste, a ne obrnuto. Da nije prilagođeno zapravo turistima, gdje su sadržaj za domaće, ali u njima mogu uživati turiste. Nekako imam osjećaj da će Antin odgovor biti vezan u staru gradsku jezgru. To će biti mjesto radnje tvoje prve gradonačelničke odluke. Pa dobro, ajmo reći da je to metaforički mjesto. Znači, imamo jako zdrave temelje, imamo predivan, prekrasan grad s mnoštvom potencijala i sa tom baštinom koja je zapravo i fokus ovog našeg razgovora, znači na toj baštini, na tim čvrstim temeljima graditi identitet grada i zapravo da nastavimo dalje ovim putem na čvrstim temeljima izgraditi bolje društvo i bolji grad na kraju krajeva. Tržište rada u Hrvatskoj, evo možemo opet ostati, evo trenutno studiraš, kako je mišljenje jednog studenta o hrvatskom tržištu rada, jesi pozitivan kad završiš fakultet, vjeruješ li u to da ćeš relativno brzo naći posao koji želiš, ne bilo koji? Pa, kod nas vlada taj neki mit o nezaposlivosti humanističkih znanosti. Sad ja ne znam koliko tu ima zapravo istine, ali na filozofskom nas tješe statistikom da se 70% ljudi zaposli nakon prvoj godini nakon završetka fakulteta, tako da vjerujem da će biti nešto od toga na kraju.
Pa mislim da sam već spomenula nešto vezano uz struku i tržište rada. Moram isto tako spomenuti apsurd koji sam uočila da se događa. Naime, na Zavodu za zapošljavanje nije bilo konkretno naše struke, tako da smo se vodili kao agronomi, poljoprivrednici i šta god. To tako treba da, reći za krajobrazna arhitektura na agronomiji, nije na arhitekturi. Tako da u principu su moji kolege znali dobivati za da se moraju javiti na poslove recimo i deratizacije i nekakvih stvari koje ne da nemaju veze s nama, nego je to nešto suludo. Ali generalno ovako mislim da nažalost puno ljudi s diplomama ne radi u struci zato što se puno više traži konobara i kuhara i tako nekakvih ugostiteljskih struka, jer to je opet isključivo zato što nam je gospodarstvo tako postavljeno. No. Toni? Ja bi se pogotovo složio sa dijelom koje je Ivana rekla i htio bi se nadovezati s mog demogeografskog aspekta. Dakle, imamo problem nepovezanosti obrazovanja i dalje tržišta rada, a tako veliki problem je zapravo odljev mozgova koji se događa. Zapravo visoko kvalificirani stručnjaci u našoj državi odlaze u druge zemlje. To stvara veliki problem tržištu rada u Hrvatskoj. Zapravo ostajemo bez mladih kvalificiranih ljudi. To je najveći problem. Dobro, pa evo kad smo već tu nastavit ću ovako i s jedne strane na drugu, pa onda iz početka. Koliko ti je bitno da u gradu u kojem živiš postoje nekakva kulturna scena, kina, kazalište, knjižnice, koncerti i slično? Je li ti to igra ulogu recimo u izboru? Naravno mi igra ulogu, jako mi je drago da se razvijaju projekti kao recimo Tvrđava i mislim da je to vrlo bitno i mladima koji žele tu živjeti. Zapravo svima je to bitno i pogotovo i tako, spomenuli ste kasnije noćne klubove isto, tako da evo recimo s našeg aspekta mislim da je to iznimno bitno, nama fali pogotovo kao razvijamo turizam, a kad dođu turisti zapravo evo recimo nemaju poslije ponoć više gdje ići, moraju ići u Vodice. Tako i to ne samo u pandemijsko vrijeme nego inače to trebamo naglasiti. Da. Mislim da je to jedan problem, ali mislim da generalno idemo u dobrom smjeru, Šibenik se dobro razvija na tom području i zbog toga sam zadovoljan i nadam se da ćemo eto te neke aspekte još nadograditi. S krajobrazne strane kultura? S krajobrazne strane svakako da, bitno je i bitno je da se nastavljamo razvijati u tom smjeru i nakon stajališta sam da svaka jedna nova dobra stvar će možda napraviti još 10 novih, povući nešto sa sobom, tako da mislim da idemo isto tako u dobrom smjeru. Ante, tebi ću samo u pitanje, osim ovih klubova, kina, kazališta, to dodati, imamo pub kviz u Šibeniku. Imamo pub quiz u Šibeniku i to je zapravo jako važna jedna subkultura. To je jedno društvo zapravo koje promiče znanje i što više znaš što si, cijenjeni pod navodnike. Ali što se tiče ovih ostalih stvari, to se ponovno vraća na taj identitet sa povijesnog aspekta. To je ona priča grad je pozornica. Ovaj grad je pozornica i prije ovih svih pozornica. Grad pjesme, ljudi pjevaju na ulicama, u oborima, u dvorištima, znači mi živimo to i bilo bi dobro da imamo infrastrukturu da razvijamo to što imamo. Da se razvija dalje. Blizu smo kraja, imam još 2 zanimljiva pitanja. Jedno ja nekako imam osjećaj kad da smo generacija koja živi u nekakvom limbu. Dođeš na razgovor za posao, na razgovoru za posao te dočeka Matuzalem koji zna puno manje od tebe, mi smo danas informirani, imamo internet, Google, imamo jako puno načina za informirati se, naučiti, ali on zapravo ima puno više iskustva od tebe pa sve zna i ti si jednostavno mladi, moraš mučati. Jeste imali takva nekakva iskustva, pretpostavljam da ste čuli makar neko od nekakvih frendova, bar ja znam dosta osoba koje su imale takav stav. Što mislite o takvoj, recimo na tržištu rada, takvoj situaciji? Možda ću pojednostavniti pitanje gdje se stari ljudi koji jednostavno pregazilo vrijeme odbijaju prihvatiti mlađe koji znaju više. U zadnje vrijeme, zadnjih 10 godina se dogodio kvantni skok. Znači mi smo od jednog relativno tehnološki, bez touch screena, bez ičega smo došli da nam je svo znanje svijeta u trenutku, u djeliću sekunde na jednom mjestu na našem mobitelu. I sad život je sve brži i brži zato jer imamo sve brže i brže pristup informacijama. Dok s druge strane ljudi koji su odrasli u malo sporijem društvu, ležernijem, nemaju toliki osjećaj potrebe za tim brzim informacijama i svime i to nas dovodi do činjenice da recimo danas mala djeca od 5 godina znaju više informacija na mobitelu i tabletu nego ljudi od 40 godina, ne 60, 50, nego 40 čak. Da.
Mhm. Pa, mislim da, ali s druge strane, koliko je nas mlade to dalo naprijed, toliko s druge strane mislim da je ostalo neko znanje kod tih starih, nekakvo osnovno, i da zapravo se isto tako puno od njih može naučiti, da mi imamo sad priliku to nekako spojiti, integrirati u neku super stvar. Toni? Mislim da je Ante to fantastično rekao što se tiče tih tokova. Dakle, stariji ljudi, mi smo sad generacija koja je s tehnologijom na ti, dakle mi puno brže usvajamo te nekakve nove modele, obrazce, dok ljudi koji su već u godinama možda to njima sporije ide. I sada teško je zapravo, ne znam kako bi to ni rekao, teško je Naći nekakav odnos. Teško je naći nekakav odnos zapravo kako bi sve zadovoljili. U tome je problem. Hvala. Došli smo do zadnjeg pitanja na koje ću prvo ja odgovoriti, a zadnje pitanje sve mlade nešto živcira, ovo vam je prilika za javno reći što želite. Ja ću početi sa svojim pozivom Šibenčanima da nije nikakva baština bacati smeće po gradu, prestanite po Starogradskoj jezgri ostavlja vreću smeća di god stignete. Vi sad imate priliku još nešto reći. A nećemo više o parkingu pričati. Neki drugi hejt, nećemo taj. Pa, ne znam, možda da malo više cijenimo baštinu, da ne bacamo betonski špric na kamene portale, da ne crtamo grafite gdje nije mjesto, nego da se bavimo street artom na zato prigodnim mjestima i da zapravo uživamo onome što imamo. Više nego sad, da, to je to. Hvala. Ivana? Možda da malo manje budemo negativni i nekako cinični prema svemu, nego to što imamo nekako iskoristimo na najbolji način. I Tonijev hejt za kraj. Neće biti hejta, mislim da jednostavno moramo cijeniti što recimo netko drugi napravio. U društvu često postoje, ne znam, Mate Rimac izgradi kompleks, onda ga ljudi hejtaju. Mislim da jednostavno moramo cijeniti neke stvari više i to je zapravo problem društva. Jednostavno cijeniti i da moramo raditi na nekakvoj nepravdi, nedosljednostima, da jednostavno društvo se bolje razvija na nekakav pravedniji način, međutim to je sad još jedna kompleksna tema. Dogodine ćemo opet, nada se, imati nešto ovako slično, pa ćemo onda proširiti teme. Hvala vam na ovom razgovoru, ja sam stvarno uživao u ovome, nadam se da ćemo opet imati prilike.